Pa evo krenut ću od početka kako ste postavili pitanje. Kad je u pitanju gospodin Zoran Milanović, predsjednik Republike Hrvatske, nažalost mi svi zajedno, jel, cjelokupna javnost, ne samo bosansko-hercegovačka, nego dobar dio hrvatske javnosti već sada to javno konstatuje da je gospodin Milanović poprilično izgubljen u vremenu i prostoru, a pogotovo u političkom prostoru, a pogotovo u prostoru obnašanja dužnosti predsjednika Republike Hrvatske, koji u posljednje vrijeme se u potpunosti ne libi direktno miješati unutrašnja pitanja i stvari susjedne države koje veze nemaju ni sa Republikom Hrvatskom, ni sa njegovim mandatom, ni sa njegovim nadležnostima. To je jedan problem. Drugi problem je što se pokušava očigledno pritiscima unutar Evropske unije od strane Hrvatske, mada objektivno, mislim, koliki ti pritisci mogu u konačnici biti, uvjetovati političko ostvarenje određenih ciljeva koji su najmanju ruku zlonamjerni i nisu dobronamjerni prema državi Bosni i Hercegovini, svim njenim građanima i narodima, od toga da se mijenja izborni zakon onako kako jednom političkom subjektu, da ne kažem jednom čovjeku, odgovara, do nekih drugih stvari. Ono što mi treba da i sve zajedno podsjetimo, ukoliko se želi baviti izbornim zakonom, gospodin Milanović ima naputak Ustavnog suda iz 2010. godine, kojim je proglasio praktično neustavnim odredbe izbornog zakona Republike Hrvatske i utvrdio nejednaku vrijednost glasa i naložio preispitivanje raspodjele mandata u izbornim jedinicama u Republici Hrvatskoj, ukoliko želi tom tematikom da se bavi, ima nerealizirani naputak Ustavnog suda u Republici Hrvatskoj. Njegovi stavovi definitivno niti bilo koje države, niti bilo kojeg pojedinca neće određivati kako će se stvari kretati unutar Bosne i Hercegovine, a sve zajedno, uključujući i njegovog kolegu Čovića, ću podsjetiti da je jedan čovjek koji je također bio predsjednik HDZ-a prije 20 godina, krenuo sličnim putem, danas je već više od 20 godina bjegunac od pravde u Bosni i Hercegovini, njegov ime je Ante Jelavić, pokušao je u ostvarenje nečijih nedosanjanih snova i završio je u političkom egzilu u Hrvatskoj i danas ne smije prijeći granicu Bosne i Hercegovine jer bi bio odmah uhapšen, jer bosansko-hercegovačko pravosuđe 20 godina traga za njim. Ako neko misli da može i treba krenuti istim putem, otprilike isto će ili na sličan način završiti, u ovom konkretnom slučaju krene li se u dalju destrukciju i Ustava i važeći pozitivno pravni propisa u Bosni i Hercegovini i sukladno Dejtonskom mirovnom sporazumu i Ustavu u Bosni i Hercegovini, dvije instance su obavezne promptno reagovati. Jedna od njih je prije svega naše domaće pravosuđe, prije svega tužilaštvo Bosne i Hercegovine i policijske snage, a nakon toga i Ured visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, koji je sastavni dio tog istog Dejtonskog mirovnog sporazuma. I podsjetit ću vas da kočenje sprovođenja izbora u Bosni i Hercegovini, odnosno obstrukcija, kao i obstrukcija eventualna na dan održavanja izbora, kao i obstrukcija implementacije izbornih rezultata nakon održanih izbora, su direktno kršenje Dejtonskog mirovnog sporazuma i ne samo Dejtonskog mirovnog sporazuma, nego i više odredbi krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, tako da je više nego jasno koje dvije ustanove, htjele ili ne htjele, će morati promptno reagovati u ovom konkretnom slučaju. Mi nećemo sanjati kao Bosanci i Hercegovci ničije nedosanjane snove, izbori će se održati, održat će se po važećim pravilima, a kada bude bilo političke volje da se mijenja izborni zakon i Ustav Bosne i Hercegovine, to će se naravno učiniti, ali ne pod bilo čijim pritiskom i ne na način kako bi isključivo i samo nekome odgovarao. Što se tiče SDP-a, naš stav je uvijek bio jasan. Sve ono što će unaprijediti Bosnu i Hercegovinu i njen put ka Evropskoj uniji i NATO-u, mi ćemo biti dio tog procesa. Ali sigurno, kao što i do sada nismo bili, nećemo biti dio procesa koji nas umjesto u 21. vijek vode u srednji vijek, poput, ne znam, Čovićevih prijedloga i nekih drugih i tako dalje. Mi nećemo biti dio toga.